vas pitao ja sad kako tu stoji Ličko-senjska županija, vjerojatno bi neki rekli najgore. Iza nas, u Ličko-senjskoj županiji, 8800 eura BDP-a po glavi stanovnika. Iza nas su Koprivničko-križevačka, Osječko-baranjska, Karlovačka, Bjelovarsko-bilogorska, Krapinsko-zagorska, Sisačko-moslavačka, Vukovarsko-srijemska, Požeško-slavonska, Brodsko-posavska i Virovitička. Zlatna sredina Ličko-senjske županije u gospodarskim aktivnostima koje se ogledaju kroz BDP po glavi stanovnika. Pitam predsjednika vlade, podržava li takav gospodarski razvoj Ličko-senjske županije? Broj aktivnih trgovačkih društava je 7% u porastu od kad sam župan Ličko-senjski. Broj obrtnika je 3% u porastu. Ukupan prihod trgovačkih društava je, slušajte me, 63% bolji nego prije 4 godine. Ukupan broj zaposlenih 13%, broj nezaposlenih je manji za 53%, uz jednu pretpostavku da ih je dosta otišlo i van Hrvatske. Dakle, mogli bi tu brojku vrlo korektno problematizirati. Izvoz sa 25 miliona eura je skočio na 66 miliona eura. Podržava li vlada, podržava li Andrej Plenković? Ja mislim da da. Ovakav razvoj Ličko-senjske županije, znači izvoz je porastao 159%. Ovo su statistički podaci. Vanjsko-trgovinska bilanca, dakle, Ličko-senjske županije u plusu 44,4 miliona kuna. I to priznajem ekonomistima, kad bi išli u analizu izvoza, vidjeli bi da je to na bazi sirovina, ali je on takav. Pitali smo jednom novinari što da odu sve državne i ine institucije javne iz Ličko-senjske županije, pala bi nezaposlenost za 90%. Od ukupnog broja zaposlenih u Ličko-senjskoj županiji, 52% su trgovačka društva i ustanove. Ja mislim da to percipira i da predsjednik vlade to zna. I pitanje još jednom, podržava li ovakav gospodarski razvoj Ličko-senjske županije? Zašto sam vam pokazao ovu zgradu? Vidjet ćete. Sad ću nešto reći o gospodarskom terorizmu Ličko-senjskog HDZ-a. I pitanje Andreju Plenkoviću, podržava li gospodarski terorizam njegove stranke na regionalnoj razini, dakle Ličko-senjskog HDZ-a? Andrej Plenković danas je u Varaždinu otvara poslovni inkubator. Andrej Plenković prije 10 dana je podržao isti i otvorio isti takav projekt u Šibeniku. Razvojni projekt hidrocentrale Kosin 2 je u Ličko-senjskoj županiji. Kada neko pipne u ponos stanovnika otoka, primorja ili ti like otoka i primorja, evo župana ovdje. I tako će biti i u budući. U naš ponos niko neće dirati. Zadnji put je neko dirao u naš ponos pa sam izbačen iz HDZ-a, a danas me nema tko izbaciti i danas ljudi, stanovnici, like, otoka, primorja i podgorja očekuju. I neću dozvoliti, pa makar, a vjerujem da to on tako ne misli, da smo mi u Ličko-senjskoj županiji stanovnici, žitelji ove Hrvatske drugog reda. Ne. Tad ja dolazim u Zagreb. Tad ja dolazim pred Markovu crkvu, gdje god treba to ponižavanje, a vidjet ćete, složit ćete se sigurno s mene. A to ponižavanje pokušava Ličko-senjski HDZ. Projekt koji danas Andrej Plenković otvara u Varaždinu,
prije 10 dana u Šibeniku, njegov HDZ blokira u ličko-senjskoj županiji. Projekt vrijedan 23 miliona kuna. To je zgrada. By the way, taj projekt kasni godinu dana. Znate zašto? Zbog famozne politike lokalnog HDZ-a kada nisu htjeli donesti proračun. I to sam zaboravio reći. Znate koliki je suficit Ličko-senjske županije? 6 miliona kuna. Manje smo potrošili za 6 miliona kuna i zato možemo ovakve projekte provoditi nego što smo potrošili. To sam zaboravio reći. Znate koliko je manje zaposlenih u Ličko-senjskoj županiji? 15. To bi vam bilo 6,5 miliona kuna uštede u 4 godine. Za Ličko-senjsku županiju puno. Ekvivalent kao da bi grad Zagreb uštedio 320 miliona kuna.